Poštovani gledatelji, evo nas na 5. Mladifestu Hrvatska. Kiša je malo premjestila program u crkvu Svetog Kvirina u kojoj se upravo nalazimo, a samo mi u društvu bivši vaterpolski reprezentativac Vedran Jerković, evo kako smo ga najavili, koji je upravo održao svoje svjedočanstvo na ovom našem Mladifestu. Dobar dan. Dobar dan, evo i lijepi pozdrav svima vama i vašim gledateljima. Evo na početku jedno pitanje, što vas je privuklo, odnosno zašto ste se odazvali na ovaj naš Mladifest? Pa, prvo moram reći, ja sam trebao već prošle godine svjedočiti ovdje, međutim bio sam zaista ozbiljno privatno spriječen, ali evo poslao sam svog prijatelja Lobila Dedića, koji mislim da je jedno vrlo zanimljivo svjedočanstvo održao osobe koja je netom prije toga preveslala Atlantik, tako da evo vjerujem da sam našao dobru zamjenu, pa evo Vlado kad me nazvao i pozvao nisam dvojio naravno ni sekunde, evo obećao sam naravno da ću doći ove godine, a s velikim zadovoljstvom sam svjedočio i uvijek ću svjedočiti kad su mladi u pitanju, zato što mislim da više nego ikad mladima treba Isusa, treba vjere, treba Boga, treba duhovnog i ispravnog vodstva, jer sve ovo čemu svjedočimo, ovaj svijet u kojem se nalazimo, ovo ne može dobro završiti, ovo ide u jako krivom smjeru. Evo ja imam doma dvije kćerke, 19 i 16 godina, ja sam potpuno svjestan da moderne tehnologije mi ne možemo samo tako izbaciti iz njihovih života, ali to nažalost nekako postaje sve predominantno. Ta tehnologija koja bi nama trebala biti tu na pomoći zapravo je postala nekakva bit, misao vodilja cijelog svijeta i cijelog društva. Mladi još nisu dovoljno, naravno, razvijeni iskustveno u toj mjeri da oni mogu percipirati koliko je to zapravo postaje sve opasno za njih. U konačnici, evo mogli ste čuti sad i moje svjedočanstvo, ja sam bio taj mladi koji je završio u tom svjetovnom šušuru, osobe koja se odvojila od Boga, od crkve i koja je, to vam je jednostavno, da, to je rezultat za katastrofu i za odlazak u probleme u kojima sam ja završio. Pa evo, sve i da se jedna osoba sad ovdje da je, pa neću reći preobratila, nego da je ozbiljno počela promišljati svoj put vjere, evo ja sam zadovoljan i sretan što sam bio ovdje danas svjedočio. A kako mi je bilo zapravo? Na Mladifestu vidjeli smo mlade ljude, evo, i sama činjenica da se ovaj Mladifest koji je inače počeo u Međugorju, pa se evo i u više zemalja i u Hrvatskoj, kako vam je dojem toga? Pa kod Boga to uvijek ide sve tako, tamo gdje je Bog središte, to ne može, to jednostavno će se širiti i rasti dalje. Ono što je meni, pogotovo ne moram ja svima vama ovdje govoriti o svim problemima koje ste prošli iz Sisaka, pogotovo Petrinja, neovisno sad i o ovom potresu, nego o svim gospodarskim problemima koje ova sredina ima i gdje zapravo imate jako puno problema u odnosu evo na nas koji dolazimo iz Zagreb, tako da sam baš evo bio sretan, ponosan, evo nisam očekivao ovako nešto, evo moram biti iskren. Evo, rekao bi, ovo je na nivou naših proslava Antunova na Svetom Duhu u našoj bazilici i evo i svima vama koji sudjelujete u ovome i koji na bilo koji način doprinosite u ovome, ja vam zaista evo iskreno iz dubine srca čestitam, jer ovo je evo i za Sisak i Petrinju i sve i ovoliko ljudi koliko se ovdje skupilo, evo čujem i jučer preko 1200 ljudi i sve ovo je zaista, evo budite ponosni, evo i zahvaljujte Bogu na tim milostima.